Hrvatski se Jadran i njegovih 1185 otoka, otočića, grebena i hridi poradi svoje iznimne razvedenosti i začudne raznolikosti može bez imalo dvojbe proglasiti nautičkom destinacijom snova. Snovi se, štoviše, u ovom prelijepom mediteranskom arhipelagu neprestano pretvaraju u stvarnost, pa se tako tim snolikim otocima i uvalama jednostavno mora zaploviti. Ovo izdanje Dream Point video vodiča posvetili smo srednjem Jadranu, a zaplovit ćemo zajedno od romantičnog otoka Premuda put juga, preko nautičkog raja, Kornatskog otočja, potom izazovnih odredišta Šibenskog arhipelaga, sve do pitome Šolte. U našem drugom nautičkom video peljaru obrađeni su obala i unutrašnjost Istre, te otoci sjevernog Jadrana, dok treći, peljar južnog Jadrana, otkriva brojne tajne užitka plovidbe od Brača do legendarnog Dubrovnika. Srednji Jadran kojim se bavi ova kaseta nautičarima nudi čak 2 atraktivna nacionalna parka. Onaj legendarni, nezaobilazni, Kornatski, te nacionalni park Slapova Krke, u kojem se može uživati do Plovite ili do Skradina. Ponuda ovog arhipelaga obogaćena je i parkom prirode Telaščica, tropskim ugođajem otoka Vrgada, slikovitim mediteranskim lučicama Zlarina, Žirja i Drvenika, no i brojnim drugim skrivenim užicima namijenjenim svim putnicima dobre volje. Kako bismo ipak rekreativne moreplovce htjeli uputiti na najintrigantniji dio nautičke ponude srednjeg Jadrana, onda bi svakako ona magična riječ bila uvala. Otočke uvale srednjeg Jadrana krase naime takvi atributi kakvi bi se teško mogli pripisati i jednom drugom mediteranskom arhipelagu. Oni koji uz plovidbu vole zaviriti i u podmorje, na srednjem će Jadranu također moći uživati u raznolikom bogatstvu. Ronioce tako upućujemo na potopljeni brod i podmorsku spilju oko otoka Premuda, na prekrasne podmorske pozicije južne strane Dugog otoka, slikoviti podmorski meni Kornatskog otočja, te atraktivnu lokaciju nedaleko zapadne obale Žirja. Gurmanska plata srednjeg Jadrana posebna je hedonistička priča. Na njoj će se naći svježi morski plodovi pripravljeni po autohtonim recepturama poput kornatskog brudeta, ribe pod pekom, oslića, hobotnica i škampi na 10-ak načina. A prije jela putnicima će valjati kušati i neke od najboljih jadranskih travarica. No o svemu više u nastavku, a one koji posebno cijene tajne kuhinje upućujemo na još jedno od naših Dream Point video izdanja, sveobuhvatni gurmanski vodič hrvatskog Jadrana. I ponešto o uvjetima plovidbe ovim dijelom hrvatske obale. Ljetnim mjesecima srednjim Jadranom pretežito vlada dobri vjetar maestral, koji rijetko pomućuje užitak plovidbe, dok se zimi treba s dužnim oprezom odnositi prema naletima takozvane ciklonalne bure, a i jugo na otocima otvorenim pučini zna iskazati svoju snagu. Rt Ploča, na 2 nautičke milje od Rogoznice, svojevrsna je točka klimatske razdiobe Jadrana, pa vrijeme počesto znade mijenjati svoj karakter upravo oko njega. Amplitude plime i oseke nešto su više no u južnom Jadranu, no još uvijek gotovo zanemarive, a o morskim strujama valja voditi računa tek u prolazima Mala i Velika Proversa i kanalu između kopna i otoka Murtera. Nautičari će u području srednjeg Jadrana moći koristiti sigurnost i usluge 10-ak obalnih i otočkih marina, dok je s crpkama za gorivo situacija ponešto delikatnija, jer se među brojnim otocima gorivo može naći tek ponegdje. No, zaputimo se u istraživanje ovog raga i zaplovimo do Premude, otoka kojim započinje područje hrvatskog Jadrana koje se naziva Dalmacija. Premuda pripada Zadarskom arhipelagu i isturena je prema pučini, a mi ćemo se zaustaviti u lučici Krial, po mnogima jednoj od najljepših na Jadranu, a po nama i prvim Dream Point odredištem srednjeg Jadrana. Skupina hridi pod zajedničkim nazivom Masarine donekle štiti lučicu od vjetrova i velikog mora, a ujedno čini slikovitu lagunu u kojoj je postavljeno i nekoliko bova za privez. U lučici tipičnog mediteranskog ugođaja valja se svakako iskrcati i prošetati do mjesta na vrhu otoka gdje će vam se učiniti kako je vrijeme zaista stalo.
No kazaljke će se ponovno pokrenuti kad vam na terasi kraj mora u konobi masarine serviraju ukusnu škarpinu pod pekom. Isplovite li iz Kriala, na ovom romantičnom putovanju zastanite na tren uvalama Premuda, Zaporat i Široka. A potom nastavite do susjednog otoka Škarda, te se usidrite i okupajte u lijepoj uvali Griparica na samom jugu otoka, gdje se u samom dnu smjestio i renovirani dvorac mađarskih plemića. Otoci Ist i Molat naredni su na našem putu prema jugu. Ist je, za razliku od prethodna dva otoka, neobično gusto naseljen, a plovite li prema njemu, dobar orijentir predstavlja crkvica Gospe od Sniga, uzdignuta na najvišem otočkom brdašcu. Brodite li oko otoka, dobro zaklonište od južnih i istočnih vjetrova pružit će vam prostrana uvala Kosirača s brojnim molićima i ribarskim magazinima, od koje je do centralnog otočkog mjesta Ist tek 10-ak minuta hoda. Zaplovite li potom sjevernom stranom otoka u prolazu za Puntel između Ista i Molata, ugodno je zastati i okupati se u uvali Mljake, a mještani su ovdje postavili i nekoliko bova. Centralna otočka luka smjestila se pak u uvali Široka, gdje je uz mol postavljeno i nekoliko korpomorta za privez. U gostoljubivom Istu valja se prošetati stazama uz more, do već spomenute crkvice Gospe od Šulja, ali i navratiti na ukusnu gustu riblju juhu u restoran Kati. Plovidbu oko susjednog Molata započet ćemo upravo od prolaza za Puntel, gdje je u istoimenoj luci dopadljivo sidrište. A potom ćemo južnom stranom sve do prostranog i nautičarima dragog Brguljskog zaljeva. Uz ugodno sidrište kraj otočića Brguljac, u Brguljskoj se luci može vezati uz sporedni mol, a potom posjetiti tropski dućan na obali. Prošetati uz brijeg do samih Brgulja. Nabaviti od mještana sjajan ovčji sir iz ulja. Baciti visinski pogled na cijeli zaljev ili pak sudjelovati u centralnoj mjesnoj senzaciji, dočeku redovite brodske linije iz Zadra. Do naredne uvale Lučina i mjesta Molat nepune su 2 milje plovidbe. Ovdje vam novoizgrađeni mol nudi dobar privez, a nakon što ste na obali pogledali slikovitu kuću s tornjem, prošećite do lijepog mjestašca na obližnjem Brežuljku, a možete se odlučiti i na kupanje u uvali Jazi, drugoj luci samog mjesta Molat, smještenoj na sjevernoj strani otoka. U nastavku brođenja prema jugu preplovit ćemo Sedmovraće i zaustaviti se na otoku Zverincu, gdje ćemo zaviriti u dopadljivu uvalu Kablin, a potom se vezati uz pomoć korpomorta uz pristan u samom mjestu Zverinac. Vrijedi se ovdje glavnom ulicom prošetati do crkve, zaviriti u poneko dvorište, ali i okusiti ponudu svježe ribe na gradelama pod pekom ili u soli u restoranu kod Božidara Škifića. U daljnjoj ćemo se plovidbi na trenutak zaustaviti i okupati u lijepom sidrištu uvale Dumbočica na južnoj obali susjednog Sestrunja, a potom krenuti u daljnje otkrivanje srednjojadranskih ljepota. Priđemo li Ižu, otoku antičkog imena i bogate tradicije iz smjera jugozapada, valja nam svratiti pozornost na ugodno zaklonište oko otočića Sridnji i Glurović, premda je ovdje sidrenje na mjestima ograničeno poradi uzgajališta brancina. Zaputimo li se iza rta Osiljinac sjevernom obalom otoka, nakon koje 2 milje doplovit ćemo do Velog Iža, najvećeg otočkog mjesta s prikladnom marinom i dugom grnčarskom tradicijom. Kultivirano mjestašce nudi šetnju slikovitim uličicama, a ogladnite li, vrijedi se zaputiti do Barbarajka na sjajnu salatu od hobotnica začinjenu njegovim dopio verđine maslinovim uljem. I mali je Iž smješten iza otočića Knežak vrijedan posjeta, no nautičare ipak posebno upućujemo na naše naredno Dream Point odredište, prelijepu uvalu Vodenjak
idilično kupalište i dobro zaklonište od bure i maestrala. U nastavku lutanja srednjim Jadranom morat ćemo se vratiti na zapad, kako bismo što savjesnije predstavili Dugi otok, odredište potpuno adekvatnog imena, omeđeno poznatim prolazima Sedmovraće i Proversa. Na njegovoj smo vanjskoj i uglavnom nepristupačnoj strani ipak pronašli ugodno kupalište u lijepoj uvali Sakarun, a preostali je dio obale otvorene pučini u znaku impresivnih klifova. Najviši jadranski svjetionik imenom Veli Rat znak je da se približavamo luci Soliščica i njenoj susjednoj, gotovo nadrealnoj uvali Pantera, obogaćenoj s većim brojem bova za privez. Ovdje se uz kupanje valja iskrcati i u mjestu Veli Rat i prošetati do već spomenutog svjetionika i lijepih okolnih žala. Najsigurnije je pak sidriti u jezerskom ugođaju susjedne uvale Čuna. Zakrenemo li iza otočića Bršćak, naći ćemo se na sjeverozapadnoj strani Dugog otoka, gdje ćemo se, prošavši dopadljivu uvalu Muljokovac, vezati uz pristanište mjesta Božava, koje krase ugodni okolni šumarci i lijepa kupališta. U daljoj plovidbi prema jugu naići ćemo i na tunele za vojne brodove, uvalu Dumboka, zaklonište u vali Bokašin, trajektni pristan uvale Lukašin, obalno mjesto Brbinj, a potom ćemo nakratko posjetiti i lijepi otok Rava s nekoliko slikovitih uvala i zakloništa. I evo nas ponovno na Dugom otoku, gdje zaista vrijedi pristati u pitoresknom mjestašcu Luka, u kojem su se za tipičan mediteranski ugođaj između ostalog pobrinuli karakteristična sjenica, ribarske mreže, škure i uličice. Nakon uvale Zmanščica i pitomog sidrišta do otočića Krknata proplovit ćemo i preko jedine otočne crpke za gorivo u luci Zaglav, a potom se vezati u ribarskoj luci Sali, gdje se valja prošetati do mjesne crkve ili pak odljenčariti na popularnoj mjesnoj linčarnici. Ni tu, međutim, ovom Dugom otoku nije kraj. Zabrodimo stoga dalje prema jugu, preko sidrišta u uvali Čuščica, sve do znanog nautičkog prolaza Mala Proversa, kako bismo uplovili u pravu prirodnu senzaciju, najprostraniju jadransku uvalu i logično Dream Point odredište ovog peljara, Park prirode Telaščica. Ovom se lokalitetu zaista treba prepustiti i posvetiti, jer nadilazi sva očekivanja, a predstavlja jedno od najsigurnijih zakloništa Jadrana. Mi ćemo vas svakako uputiti na sustavan razgled s posebnim naglaskom na krak Ćuška, uvalu Mir, šetnju do Slanog jezera ili okolnih brdašca s kojih se otvaraju senzacionalni pogledi. Pred sam zalazak sunca valja isploviti prema vanjskoj strani otoka, proći hrid Taljurić i broditi ispred impresivnih klifova popularnih zlatnih stijena, čime ćete razgledu Dugog otoka podariti zanosan završetak. ...93 otoka, otočića i hridi Kornatskog nacionalnog parka ispunjeni su ljepotom i oprečnostima. Za Kornate govore da su goli, premda na njima ima kako maslinika, tako i najrazličitijih trava. Za ovaj se arhipelag priča da je nenastanjen, iako su Kurnatari, točnije pravi vlasnici Murterini,
u 50-ak uvala izgradili kuće i osmislili prvi na Jadranu robinsonski turizam. Autohtone kornatske ovce predstavljaju sinonim opstojnosti i, iako se govori da preživljavaju pijući more, istina je da slatku vodu nalaze u škrapama i spiljama. No, bilo kako bilo, zbog svoje ljepote i strukture, kornati su jedinstvena otočna skupina u Sredozemlju i njih nipošto ne smijete zaobići, zateknete li se u plovidbi Jadranom. Započnimo njihovo istraživanje sa sjeverozapada, od otoka Katina, koji dijeli ovaj arhipelag od Dugog otoka. U Katini, znanom okupljalištu nautičara, valja se svakako vezati uz uređeni mol kod šporke Mare, uspeti na okolne brežuljke koji otvaraju atraktivne vidike, upoznati elokventnu papigu Kokolo, a potom kod tete Mare kušati primjerice ukusan brudet od grdovine. Između Katine i samog otoka Kornat nalazi se i drugi znani prolaz kojim se izlazi iz ili ulazi u arhipelag. Vela Proversa, a nakon njega posjetit ćemo i strahopoštovanja dostojan svjetionik Sestrica, jedan od rijetkih na Kornatima, zbog čega se uostalom u ovim vodama ne preporuča noćna plovidba. Teško je u Kornatima mimoići i jednu uvalu ili otočić, no svakako se treba zaustaviti na Levernaci, koja sa sjeverne strane nudi odlično zaštićenu istoimenu uvalu, a s južne prelijepo kupalište u uvali Lojena. Nekako preko puta Levernake na samom su se Kornatu smjestile uvale Špinate i Lučica, a prema jugu još jedna iznimno atraktivna lokacija, istureni otok imenom Mana, koji uz zastrašujuće klifove nudi lijepo kupalište, no i slikovite ostatke filmske scenografije. Odavde ćemo ponovno nazad na otok Kornat, od uvale Kravljačice pa do jedinog pravog otočkog mjestašca Vrulje. Uz 3 živopisne ulice, druželjubive magarce i začudne svatove, u Vruljama se valja vezati na mol do konobe Barbante Jerata i okusiti sjajnu domaću travaricu, a potom i hobotnicu pripravljenu na nekoliko duhovitih načina. Iz Vrulja ćemo do uvale Lopatica, a potom opet prema pučini do, za mnoge najljepše jadranske marine, smještene u prolazu otočića Piškera. U marini se valja prošetati i do vrha Brdašca, odakle se nudi atraktivan pogled na okolni arhipelag, a savjetujemo da se pomoćnim brodićem privežete na sam otok Piškera i posjetite dopadljivu crkvicu Gospe od Anđela. U kornatskom lutanju valja posjetiti i ugodno sidrište i kupalište otoka Lavsa, gdje ćete na obali naići na sunčani sat, pokoje gribara, dokonog ribolovca i stol za dvoje. Dobro zaklonište i najveći kornatski pristan nudi lučica otočića Ravni Žakan, a potom zaplovite oko zaštićenog rezervata otočića Purara, na kojem je međutim zabranjeno pristati poradi rijetke divlje blitve koja raste samo na ovom lokalitetu. Od Purare ćemo zaploviti do atraktivne uvale Opat, na samom zapadnom kraju Kornata, koju smo iz više opravdanih razloga uvrstili u Dream Point odredišta Srednjeg Jadrana. U uvali možete birati između priveza uz nekoliko postavljenih bova i uređenog pristana. Nakon kupanja u prelijepoj uvali prošećite se i na vrh obližnjeg Brdašca, gdje ćete biti nagrađeni atraktivnim vidicima, a potom se uputite u gurmanska istraživanja restorana Opat, gdje je kreativni ugostitelj Barba Božikov spreman ponuditi svježe jastoge, vongole i topla peciva bubice iz krušne peći, ili pak škampe u umaku od sušene ikre šampijera. Naše kornatsko lutanje nastavit ćemo posjetom otoku Smokvica Vela, gdje se može krmom pristati uz mol.
okupati u začudno bistrom moru, istražiti okolinu i ukusno objedovati u hladovini terase restorana Piccolo. Sjeverna strana otoka Kornat gotovo je u cijelosti lišena razvedenosti, pa ćemo stoga posjetiti tek uvalu Stiniva, gdje će vas iznenaditi razmažene i druželjubive lokalne ovce, a potom završiti kornatsku plovidbu u lijepom sidrištu uvale Stativa i otočića Svršata. Iako hrvatski naziv upućuje na to, otok Žut nije žute boje, a po mnogim je nautičarima jedan od najljepših na srednjem Jadranu. Zaplovimo prvo njegovom južnom stranom i zaustavimo se u dopadljivoj uvali Jagodnja, a potom produžimo do zapadnog kraja otočića uvali Pinizel, koja je zaštićena od sjevernih vjetrova, i otočićem Pinizelić. Naredna uvala pod nazivom Bizikovica predstavlja svojevrstan uvod u prostranu i nautički iznimno atraktivnu luku Žut, u kojoj se kriju brojna iznenađenja. Zapadni je krak uvale tako u znaku lijepe Acijeve marine i okolnih restorančića, dok ćete se u istočnom kraju uvali Strunac moći vezati uz nekoliko bova postavljenih pred odličnim restoranom Bajin, u kojem barba Vijeko, ribar i kulinarski majstor, pripravlja osliće na čak 10-ak maštovitih načina. Nastavimo li broditi prema istoku, doplovit ćemo i do žutskog Dream Point odredišta, dobro zaštićene uvale Hiljača, znane po organiziranom robinsonskom turizmu, i do prelijepog odredišta njenog zapadnog kraka, uvale Sabuni pred otočićem Gustac, u koje se može vezati uz nekoliko postavljenih bova, a potom neizostavno posjetiti i konobu kod gostoljubivog Edi Jurage, gdje će se cijela obitelj potruditi oko vašeg obroka. Tako u Sabunima znatiželjni Dalmatiner ispituje riblju ponudu, najmlađi Frane specijalizirao se za brhune, dok su stariji članovi majstori od brudeta i gradela. Ugljen je, poradi neposredne blizine Zadra, jedan od najmnogoljudnijih jadranskih otoka. Plovidbu oko njega započet ćemo od nenaseljene južne strane, gdje ćemo zaviriti u lijepu uvalu Prtljug sa slikovitim Mandračem, a potom nastaviti uz nepristupačnu obalu sve do istočnog kraja i prostrane uvale Sabušica, koja nudi ugodno sidrište i kupalište. U nastavku brođenja proći ćemo kroz Mali Ždrelac, jedan od najprometnijih međuotočnih prolaza, koji morem odvaja, a mostom spaja Ugljan i Pašman. No kroz prolaz ćemo samo ukoliko nam jarbol ne prelazi visinu od 16 metara. Nakratko ćemo se potom usidriti i okupati u dobro zaštićenoj luci Ždrelac i baciti pogled na crkvicu Snježne Gospe, pa produljiti do obližnje Kukljice, prvog naselja sjeverne strane otoka. Kukljica, u kojoj se može vezati uz zapadni lukobran, popularno je turističko i vikendaško središte Ugljana, pa ćete u njoj nailaziti na ponešto urbanije prizore, dok sljedeće mjestašce, znani ribarski centar imenom Kali, nudi ponešto autohtonije slike. Jedno od najljepših odredišta ovog arhipelaga svakako je otočić Ošljak, na koji ćete naići u nastavku plovidbe prema zapadu. U slikovitom mjestašcu moguće je vezati se u zaštićenoj lučici na sjevernoj strani, a potom valja prošetati uređenim otočkim stazama ili se na nekoj terasi jednostavno zagledati u more. Naredno ugljansko odredište, Preko, koje poput spomenutog Kalija također ima 2 luke, vrijedi posjetiti zbog još jednog otočića, onog imenom Galovac. Na njemu su lijepi franjevački samostan i crkva, začudna maketa i ugodne plaže. Nastavimo li prema zapadnom kraju Ugljana, svjetionik na rtu Svetog Grgura znak je da smo pred ulaskom u prostranu uvalu mjesta Sutomiščica, dok se iza narednog rta kriju uvala i dopadljivo mjestašce Lukoran. U daljnjoj ćemo plovidbi naići na pokoje lijepo Žalo, a potom otočki obilazak završiti u samom mjestu Ugljan, gdje se možete vezati na glavi lukobrana
a okupati u pitoresknoj uvalici na zapadnom kraju mjesta. Pašman je, poput svog susjeda Ugljana, naseljen uza sjeveroistočnu obalu, a plovite uz nju valja vam pomno pratiti kartu i zaobilaziti brojne pličine. U razgledu ove strane otoka prvo ćemo zastati u samom mjestu Pašman, gdje u zavjetrini lukobrana možete naići i na 100-godišnju barku Katarinu, a u mjestu i na pokoju još stariju kamenu kuću. U susjednom mjestašcu imenom Kraj, u lučici pred samostanom, teško će pristati jedrilice dubljeg gaza, no zato će se mjesta za privez naći na istočnoj strani mola u obližnjem Tkonu, u kojem, zaželite li se pravog kopna, možete redovitom trajektnom linijom do Biograda. Najljepša pašmanska točka za mnoge je koji brode slikovita uvala Zaklopica, smještena prije samog istočnog kraja otoka. Nastavite li uz južnu i nautički provokativniju obalu, naići ćete na ugodno sidrište i uzgajalište dagnji do otočića Žižanj, a zaklonište od jačeg maestrala i bure pružit će vam i uvale Landin i Žinčena. Najbolji zaklon i nekoliko bova za privez ponudit će pak prostrana i lijepa uvala Soline, u kojoj mnogi nautičari, poradi sigurnosti i utihe, rado prenoće, pa vam za ljetne sezone valja ovdje pristići nešto ranije, kako biste pronašli slobodnu bovu. Naše pašmansko lutanje južnom obalom završit ćemo posjetom uvalama Kobiljak i Čelinja, a potom zaploviti u otkrivanje novih otočkih tajni srednjeg Jadrana. Na putu od Pašmana prema jugoistoku posjetit ćemo na trenutak sidrište i kupalište kraj otočića Gangaro, a potom nastaviti do omanjeg otoka Vrgada, kojeg smo, poradi mnogih autohtonih ljepota, proglasili narednim Dream Point odredištem ovog arhipelaga. Doplovimo li do Vrgade od spomenutog Gangara, na zapadnoj će nas obali prvo dočekati uvala Svetog Andrije, u kojem međutim morate svratiti pozornost na pličine i pluseve. I u daljnjoj plovidbi do glavnog otočkog mjesta Luka valja se držati dalje od obale, a u samom ćete mjestu, ne odlučite li se na sidrenje pred otočićem Artina, moći pristati uz centralni lukobran i potom osjetiti neponovljiv mediteranski ugođaj, kojem ovdje doprinose slikovita lučica, uličice i crkvice, mladi ljubitelji nogometa i nešto stariji meditatori. Plovidba sjevernom obalom dovešće nas i do prekrasne šumovite uvale Kranje, a za lijepa vremena nipošto ne napuštajte arhipelag bez posjeta tropskim kupalištima i sidrištima oko otočića Murvenjak, jer ćete se ovdje u potpunosti uvjeriti zbog čega smo Vrgadu uvrstili u našu i vašu točku snova. Murter, najveći u Šibenskom arhipelagu, jedan je od onih rijetkih jadranskih otoka koji je zbog pokretnog mosta koji ga veže s kopnom izgubio formalni status otoka. U Murterskom kanalu i među istočnim otočićima valja vam budno motriti kartu i paziti na pličine, a svojevrstan jadranski presedan Murtera temelji se na činjenici da njegova sjeverna obala nudi čak 3 nautičke marine. Zanimljivo je i napomenuti da je u privatnom posjedu Murterina čak 189 jadranskih otoka, drugim riječima svaki 6. Pa stoga i ne čudi što ćete u otočkim lučicama još nailaziti na kalafate, majstore tradicionalne drvene gradnje znanih murterskih gajeta. Plovidbu oko Murtera započinjemo od njegove najzapadnije luke, Hramina, oplemenjene marinom, malim brodogradilištem i znanim gurmanskim centrom, restoranom Tik Tak, gdje se uz tradicionalne delicije iz krušne peći iz Gradela može okusiti i karpačo od cijenjene jadranske tune. Posjetite li Hraminu, svakako se prošećite ili provozajte do starog mjestašca Murter na obližnjem brdašcu, gdje ćete više no drugdje osjetiti dio autohtonog otočkog ugođaja. U narednom obalnom mjestašcu Betina nalazi se druga otočna marina, slikovita lučica i male kalafatske radione, a ovdje se kod mještana može kupiti i dobro domaće vino i maslinovo ulje. Najmlađe otočko mjesto, Tisno,
Razdvojeno je pokretnim mostom koji se za nautičare otvara 2 puta dnevno, a nedaleko Tisnog smještena su i jezera s 3. otočkom marinom, znanom Jadranskom nautičkom akademijom i ponudom organiziranog lova na dubinsku plavu ribu. Jugoistočna strana otoka, po običaju gotovo nenastanjena, nudi pak nautičarima toliko drage uvale, pa ćemo stoga zaviriti u Koromašnu, Kosirinu, Vučigrađe, Slanicu, te kupalište kraj poluotočića Školjić, kako bismo murtersku plovidbu završili posjetom atraktivnom svjetleniku otočića Prišnja. Žirje je najistureniji otok Šibenskog arhipelaga, pa ćete se na njegovoj južnoj strani osjećati kao da ste na kraju ili na početku svijeta. Ponovno su se i ovdje naselja smjestila na sjeveroistočnoj strani otoka, pa ćemo razgled i započeti od uvale Koromašna, a potom posjetiti i dostatno zaštićenu Munu, luku mjesta Žirje, gdje se vezati može uz podulji lukobran. Zastaćemo nakratko i u zadnjem mogućem zakloništu ove strane otoka, uvali Mikavica, a potom se preseliti na nautičarima primamljiviju jugozapadnu obalu i uploviti u atraktivnu uvalu Tratinska, gdje počesto prenoće druželjubivi ribari i gdje je najbolje sidriti u malom sjeveroistočnom kraku na 6 metara dubine. Avanturi i otvorenom moru sklonim nautičarima preporučamo i izlet na istureni svjetionik otočića Blitvenica, a potom ćemo do najljepše otočne uvale i narednog Dream Point odredišta srednjeg Jadrana imenom Vela Stupica. Ovdje ste zaštićeni od svih vjetrova izuzev juga, a za one koji ne ljube sidrenje postavljeno je i 10-ak bova za privez. U uvali se, osim kupanja i općeg odmora, valja prošetati i do obližnjih Justinijanovih utvrda iz 6. stoljeća, a okrijepiti se može u neformalnom obiteljskom gastropunktu. Posjetit ćemo nakratko i susjednu Malu Stupicu i ujedno se oprostiti sa Žirjem u potrazi za novim ljepotama Šibenskog arhipelaga. Da li zbog međusobne blizine ili nekog drugog nedefiniranog razloga, otoci Kakan i Kaprije doživljavaju se počesto kao jedan. Premda nenastanjen, Kakan nautičarima nudi rijetko lijepo sidrište i utihu u uvali Potkućina, gdje su mještani Kaprija postavili bove za privez i organizirali svakodnevnu neformalnu opskrbu voćem i domaćim vinima. Na susjednom i bitno razvedenijem otoku Kaprije ugodno je za utihe sidriti i kupati se u uvali Oštrica na zapadnom kraju, a zaklonište od bure može se naći i u uvalama Remetić i Vanjska na jugozapadnoj obali. Ipak, najatraktivnija otočka destinacija svakako je samo mjestašce Kaprije, gdje se do dolaska redovite brodske linije može vezati uz lukobran, a potom prošetati slikovitim uličicama ili do obližnjeg brdašca, otkud se nudi lijep pogled na susjedu uvalu Nozdra. Ogladnite li, u mjestu se valja odlučiti za tradicionalnu obiteljsku konobu Bilo jaje, vlasnika Nikole Radovčića, koji je u ugostiteljstvu već 25 godina, pa nećete pogriješiti kušate li njegovu friganu sitnu ribu i brodete, a valja probati i ukusne pomidore na salatu s domaćim kaparima. Brodimo li od Kaprija prema Šibeniku, naići ćemo i na nenaseljeni otok Zmajan, gdje možete zastati i okupati se u dopadljivoj uvali Smetnja. Nadomak Šibenskog kanala smjestila su se 3 otoka, Tijat, Prvić i Zlarin. A mi ćemo prvo do nenastanjenog Tijata, koji na svojoj istočnoj strani skriva jednu od najljepših uvala arhipelaga imenom Tijaščica, popularno nautičko izletište Šibenčana. Susjedni Prvić, umjesto nenastanjenih uvala, nudi 2 lijepa otočka mjestašca. Šepurine su autohtonije, no i nezaštićenije, a u njima ćete možda naići na lokalne neprofesionalne skakače, dok se u mjestu luka možete vezati uz podulji lukobran, pa potom prepustiti kupanju na lijepim mjesnim žalima. Posljednji otok ovog šibenskog trija, Zlarin, svojevrsna je kombinacija prethodna 2, jer nudi i naseljeno mjesto kao i lijepe uvale.
Mjestašce Zlarin na zapadnom kraju otoka znani je centar koraljara, pa se ovi privlačni morski artikli ovdje i dan danas obrađuju s tradicionalnim i dužnim poštovanjem. Vrijedi se u mjestu Zlarinu odšetati do barokne župne crkve i prošetati njegovom šarmantnom lučicom. Otočke uvale nekako su se smjestile na sjeveroistočnoj obali, a mi ćemo zaviriti u Poneku i završiti obilazak u onoj najprostranijoj i najljepšoj, imenom Magarna. Neponovljiv nautički doživljaj predstavlja plovidba do naše prve kopnene i neprikosnovene Dream Point destinacije Srednjeg Jadrana, mjesta Skradin. Od tvrđave na ulasku u kanal Svetog Ante, preko Šibenika, prolaska ispod magistralnog mosta, plovidbe nadrealnim usjekom sve do Prokljanskog jezera i napokon do samog Skradina nižu se prizori koje ne zaboravlja niti jedan rekreativni moreplovac. Skradin je, jednostavno rečeno, začudno privlačan. Razloga je mnogo, a pobrojat ćemo samo neke najupečatljivije. U Skradinu je smještena jedina jadranska marina na slatkoj vodi. U njegovim okolnim tokovima jastoge i orade zamijenile su jegulje. On je logično ishodište za posjet riječnim slapovima. Nalazi se duboko u kopnenom zaleđu, no zadržao je sav obalni mediteranski šar. Na 10-ak minuta vožnje, organiziranim brodskim prijevozom, stiže se i do prirodne oaze, nacionalnog parka Slapova Krke, a doživljaj skradinskog kraja bit će nepotpun bez posjete pitoreskvom otočiću Visovcu, kojim vladaju mir, sklad i Pavlo. I gurmani će u Skradinu doći na svoje. Ovdje nipošto ne valja izbjegavati skradinski pršut, tradicionalni skradinski bužet, domaća vina od sorti debita i maraštine i gastrokutak konobu Toni, gdje će vam ljubazni domaćini ponuditi odličnu buzaru od škampa ili skradinske jegulje. Da biste doplovili do najnižeg od naseljenih jadranskih otoka, Krapnja, smještenog tik nasuprot kopnenih brodarica, valja vam prići isključivo sa zapada, jer su svugdje uokolo opasne pličine i plusevi. A jednom kad ste pristali, vrijedi se prošetati do mjesne crkve i samostana, te posjetiti i majstore spužvare, svojevrsnu tradiciju ovog otoka. U plovidbi prema jugu uputno je posjetiti i još jednu kopnenu destinaciju, šarmantni grad poluotok Primošten, gdje će vam konop na zapadnom lukobranu dohvatiti gostoljubivi barbašare. U Primoštenu prošetajte do vrha poluotoka i crkve, okupajte se na lijepim plažama i posjetite kulinarski kutak restorana Dalmacija, gdje majstor od zanata Vinko Bolanča pripravlja visoko kreativne morske delicije poput zelenih rezanaca Dalmacija. A prije povratka na otoke uplovimo na trenutak i u šarmantnu, dobro zaštićenu Rogoznicu s lijepom i moderno uređenom marinom Frapa. U našoj plovidbi došli smo i do dva drvenika, onog malog i onog velog, koji sa susjednom Šoltom čine posljednji otočni niz ovog Dream Point izdanja. Na putu do ovih otoka pozdravit će nas još jedan vjerni čuvar nautičara, svjetionik na otočiću Murvica. A potom ćemo do malog drvenika i njegove prostrane južne uvale Rina. Plovidbu oko onog velog započet ćemo od jugozapadne uvale Mala Luka, gdje ćete naići i na vrijedne tunolovce, koji će vam iz uzgajališta i mrjestilišta rado povoljno ustupiti pokoju ukusnu jadransku tunu. Samo mjesto Drvenik Veli još je jedan dopadljivi otočni predstavnik hrvatskog Mediterana, a u njemu se možete vezati krmom uz lukobran ili na sam kraj glavnog mola, te prošetati uličicama koje nude oku i duši ugodne prizore. Na mali nautički raj naići ćete na krajnjoj istočnoj punti otoka, u prelijepom sidrištu i kupalištu do otočića Krknjaš, gdje boje podmorja svakako govore više od riječi. Zaputimo li se od Drvenika put obale, izađemo li u prostrani Trogirski zaljev, doplovit ćemo do Trogira, bez sumnje jednog od najljepših jadranskih obalnih gradića.
Formula za privez ovdje glasi ACI Marina, a kad ste se primirili na sigurnom vezu, valja vam u razgled ovog mediteranskog bisera. Započnite s glavnom rivom, a nastavite s kulom Camerlengo, portalima na ulasku u staru jezgru, gradskim trgom i neizostavnom katedralom sa znamenitim romaničkim portalom majstora Radovana. Trogir je buran i zanimljiv kad zađe sunce, pa iz njega ne treba isploviti prije kušanja noćne živosti. Trogirski most, koji se u posljednje vrijeme više ne otvara za brodove, pretvorio je otok Čiovo u dio kopna. No mi ćemo radije nastaviti brodom i na jugozapadnoj obali ovog otoka zaviriti u zavjetrinu uvale Razetinovac u zaljevu Saldun, dok smo se na južnoj obali odlučili na posjet lijepom sidrištu uvale Sveta Fumija. I stigo smo do kraja našeg putovanja srednjim Jadranom, do lijepe i slikovite Šolte, koja je poput mnogih spomenutih otoka naseljena tek uza svoju sjeveroistočnu obalu. I mi ćemo se stoga prvo zaputiti otočkim lučicama i zaviriti u onu najistočniju, Maslenicu, oko koje se naguralo podosta otočića, a potom nastaviti put istoka do obližnje uvale Šipkova. Nakon nje valja broditi uz nepristupačnu obalu sve do trajektne luke Rogač, od koje vodi cesta do centralnog otočkog mjesta Grohote, koje vrijedi posjetiti poradi slikovitih vinograda, samoukih slikara, začudnih stabala smokve i uzgajivača rogača. Naredna i najprostranija otočka uvala mjesta Nečujam nudi nekoliko ugodnih krakova za sidrenje. Pripazite u onom najdubljem, imenom Piškera, jer ćete pod vodom teško opaziti ostatke zida Dioklecijanovog ribnjaka. U daljnjoj plovidbi svjetionik na rtu Pelegrin uputit će vas na ulaz u prelijepu lučicu Stomorska, u kojoj se možete vezati u zapadni mol, a nakon toga ponovno uživati u mediteranskim prizorima, ali i dobroj otočkoj kuhinji konobe Nevera. Mnogi će se složiti kako je Stomorska najpitoreskniji gradić otoka Šolte, a gotovo svi će se složiti kako se u tom mjestašcu najugodnije ukrijepiti u konobi Nevera, obitelji Novaković, gdje će vas ugodno iznenaditi niske cijene plemenite ribe, crni rižoto ili brancini i komarče na lešo ili zgradela, ali i gostoljubiva obitelj Novaković. Prođete li kroz Splitska vrata, na samom će vas početku južne obale dočekati pitoma uvala Livka, a nedugo nakon nje i ona imenom Vela Travna. Cijela je južna obala otoka u znaku lijepih uvala, a mi ćemo uploviti i u Stračinsku, Tatinju, Zaglav, Pogaricu i na posljedku najsigurniju i našoj nautičkoj komisiji najljepšu šoltansku uvalu Šešula na samoj zapadnoj punti otoka. I u ovom smo izdanju nautičarima koji namjeravaju broditi srednjim Jadranom odlučili olakšati izbor među brojnim atraktivnim odredištima, pa smo u tom smislu kreirali i 2 Dream Point tjedne nautičke rute, za koje vjerujemo da će u potpunosti ispuniti vaša očekivanja. Zaputite li se na 7-dnevno krstarenje iz Zadra ili Murtera, savjetujemo vam da Dream Point tjednu rutu osmislite kombinirajući netaknutu divljinu nautičkog raja legendarnih Kornata s tipičnim mediteranskim lučicama visoke ugođajnosti. Svakako da ovoj permutaciji manjkaju pojedini biseri poput Skradina, Trogira ili Šolte, no i tom se nedostatku može doskočiti odlučite li se ploviti ovim preljepim arhipelagom barem 2 tjedna. Iz Zadra, prvi dan, luka Žut, drugi dan, Smokvica, treći dan, Vrulje Kornat, četvrti dan, uvala Telaščica, Dugi otok, peti dan, Veli Iž, šesti dan, uvala Pantera, Dugi otok. Iz Murtera, prvi dan Kaprije, drugi dan uvala Stupica Žirje, treći dan uvala Opat Kornat,
4. dan levrnaka, 5. dan uvala sabuni žut, 6. dan vrgada. Ponovno smo pri kraju još jednog Dream Point video izdanja. Razumije se kako ćemo se i ovaj put oprostiti glazbom, obradom tek jedne od lijepih starih dalmatinskih pjesama. Nautički video Peljar srednjeg Jadrana također će redovito doživljavati svoja oplemenjena izdanja, a vjerne kupce i gledatelje podsjećamo na Dream Point klub ljubitelja mora, lučica, otoka i uvala. Pošaljite nam stoga dopis, e-mail ili telefaks poruku s vašim zapažanjima i postanite time članom kluba, a najvjernije članove očekuju budući popusti i lijepe nagrade. Poštovani nautičari i svi drugi zaljubljenici hrvatskog Jadrana, i ovom prigodom želimo vam ugodnu plovidbu i dobro more. Druge ne bi, druge ne bi poželi. Cesarica